Ja bih ovu odluku dao na glasanje, niko je za. Općinsko vijeće općine Brdovec na posljednjoj sjednici općinskog vijeća donijelo je odluku o osnivanju javne ustanove Centar za djecu i mlade općine Brdovec. To je nešto što smo dugo godina planirali, realizacija je počela iduće godine, prošle godine. Znači, pretvorili smo jedan dom koji je bio statičan, ali neiskorišten u Zdencima, u jedan prostor koji će biti više namjenski za mlade. Tu će biti vježbaonica, teretana, učionice, družbaonice, sve ono što je mladima potrebno. Napravili smo, osnovali smo u stvari instituciju koja će brinuti o tome, izabrat ćemo vjerojatno s vremenom i ravnatelja, jer to mora funkcionirati. To je bio i uvjet tih sredstava koje smo dobili od europskih fondova od 400 i nešto tisuća eura. Sve to bi trebalo dati rezultat. Da mladi imaju svoj prostor, da tamo djeluju, da rade, da se uče, da se druže, i to će biti evo nešto što će povećati daljnje kvalitetu življenja na ovom našem području. Ja bih rekao, možda lakši dio posla je to što smo napravili, građevinski radovi koji su vrijedit će skoro milijun eura sve ukupno, ali tek sad košta ono i ostvari treba se potruditi da to dobro oformimo, da ona zamisao zbog čega smo i dobili bodove i europske fondove gdje smo rekli da će biti svoje moguće aktivnosti, to sad predstoji pred nama da organiziramo i općinske službe i one koji će preuzeti vođenje te ustanove. Prostor Centra za mlade koji se nalazi u nekadašnjem društvenom domu Zdenci Brdovečki bit će na korist svima. Zdenčani nisu izgubili dom. Oni će imati taj prostor, koristit će ga i vatrogasci za sastanke, koristit će ga i mjesni odbor. To je prostor koji je oplemenio taj onaj općenito mjesto. Stvarno je lijepo za vidjet. A sad evo, mladi iz Zdenaca će možda to biti, njima će biti bliže, nekima će biti dalje. A mjesni odbor i sve udruge na području Zdenaca će to moći koristiti, ali jasno samo za sastanke, a ne za trajno korištenje. To je to. Nismo izgubili dom, nego smo ga evo prenamijenili. Pored prostora za mlade misli se i na umirovljenike, pa je tako općina Brdovec započela aktivnosti na realizaciji projekta Centar integracije Brdovec. Mi smo planirali Centar integracije da ćemo početi ove godine. Po svemu sudeći mislim da nećemo moći, jer prije svega to je vrijednost negdje oko 18 milijuna eura. Mi to prebacujemo na 25. jer smo dogovorili sa HBOR-om, dogovorili smo sa vladom, odobrenjem Vlade Republike Hrvatske, imamo projektnu dokumentaciju, nismo još dobili građevinsku dozvolu. E sad, mi ne možemo utjecati na dobivanje građevinske dozvole, ne možemo utjecati na odluku vlade. I sve to je sad evo to prolongiralo, ja bih rekao, na početak 25. godine, ali smo spremni. To je tako. Ja bih bio najsretniji kad bi mi mogli realizirati sve onako kako se ja to u svojoj glavi sa suradnicima zamislio. Međutim, to baš ne ide uvijek tako, ovisimo o nekim drugima, ali znamo smjer, sigurni smo da ćemo to realizirati, samo ćemo možda evo malo to odgoditi. Dodajmo da je općinsko vijeće donijelo i odluku kojom se božićnica umirovljenicima s područja općine ove godine povisuje s 20 na 30 eura. Tko je protiv?